Novi, stari predsjednik Hrvatskog sabora je Gordan Jandroković. Novim je kolegama ukazao da očekuje od njih dobre ideje, nasuprot rastućem populizmu u regiji, ali i globalno. Nitko od nas ovdje nije došao slučajno. Nemojmo to zaboraviti. Nas su u ovaj visoki dom izabrali hrvatski birači. Današnji sastav sabora odraz je volje čak 2.140.824, odnosno 61,48% hrvatskih građana s pravom glasa. Odmah je uslijedila stanka, a oni rijetki koji nisu dali glas Jandrokoviću kao predsjedniku sabora objasnili su da su tako uradili upravo zbog Domovinskog pokreta, koji od danas čini novu parlamentarnu većinu. Dalija Orešković kaže da je nedavno DP bio protiv HDZ-a, a sada su promijenili priču. A sada je za vlast i za stolicu i za podjelu plijena, to isto je vlast i sjela u krilo. Takva prevara birača sama po sebi u svojoj srži ima nešto koruptivno. To znači da je sam saziv Hrvatskog sabora na koruptivan način tvoren. Nakon toga zastupnici su svečano prisegnuli. Prisežem. Čestitam kolegi Ćosiću. Izglasani su i potpredsjednici sabora. Većinu novog kabineta imat će HDZ, a Domovinski pokret dobio je 3 resora. Poljoprivredu, gospodarstvo i demografiju. Za demografiju žele izdvajati čak 4% BDP-a, odnosno 3 milijarde eura po godini mandata. No ističu, bit će potrebna preraspodjela novca iz proračuna. Ono što imamo u budžetu i što bi možda upotrebljavali za neke druge stvari u vremenima kada nismo imali pristup u europskim fondovima, možemo i moramo usmjeriti tamo gdje smo najslabiji, a to je demografija. Iako to još nije potpisano koalicijskim sporazumom, vlada HDZ-a i DP-a prema pisanju hrvatskih medija funkcionirala bi na način da ondje gdje HDZ ima ministra, DP ima državnog tajnika i obrnuto. Tako bi Domovinski pokret imao mnogo više upliva u politiku svih ministarstava, čak i onih kojima nisu na čelu. To za mene ne predstavlja nikakvu barijeru da ja s tim čovjekom ne bi mogao surađivati. Znači, on će imati apsolutno moju potporu ili, naravno, uvijek je tako i bilo. Nije, do sada je bilo državnih tajnika u Ministarstvu mora, prometa, infrastrukture koji nisu bili iz HDZ-a. Odlično smo surađivali. Oporba je dobar dio izborne kampanje ustrajala na tome da je Plenkovićeva vlada korumpirana. Sada, kada u toj vladi sjedi i Domovinski pokret, ne očekuju nikakve važne promjene. Od svih onih pustih obećanja ili koja su najavljivali tijekom sastavljanja ove vlade, što im je od interesa, ne znam, obrazovanje, kultura i tako dalje, na kraju je ostala čisto imovinska ideologija, ostala je energetika koja ih primarno zanima zbog njihovih nekih imovinskih interesa. Nova parlamentarna većina na sljedećoj će sjednici dati povjerenje još jednom trećem Plenkovićevu kabinetu. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.